U ovim izazovnim aktualnim vremenima svugdje u svijetu, pa tako i kod nas, vremenima epidemije koronavirusa koji je prijetnja za zdravlje i za život, u vremenima kad je trećina našeg stanovništva životno ugrožena jakim potresima koji su prijetnja fizičkom i mentalnom zdravlju, kao nikada do sada nismo osjećali važnost izreke da zdrav čovjek ima 1000 želja, a bolestan samo jednu, a to je zdravlje. Svima su nam se promijenili životni prioriteti i svi na prvo mjesto životnih ciljeva stavljamo zdravlje. Rekla bih da nam naš najavljeni stručno-znanstveni zdravstveni portal Želim zdravlje dolazi u najboljem mogućem trenutku. U vrijeme široke dostupnosti i raznih informacija, među kojima su mnoge netočne, nestručne ili nestručno tumačene, a neke od njih i lažne, veselimo se provjerenim i znanstveno utemeljenim činjenicama u medicini koje će biti interpretirane na način da ih svi razumijemo. Sigurna sam da će novi zdravstveni portal Želim zdravlje biti veliko osvježenje u moru dezinformacija koje izazivaju strepnju i navode na krivi put sve one željne dostupnih i točnih informacija. Sigurna sam da će novi portal Želim zdravlje doprinijeti ukupnom zdravlju građana Republike Hrvatske.